U Europskom parlamentu sljedećih 5 godina Hrvatsku će predstavljati sljedeći ljudi. Karlo Ressler, Dubravka Šuica, Tomislav Sokol i Željana Zovko ispred HDZ-a, Biljana Borzan, Tonino Picula, Predrag Fred Matić i Romana Jerković ispred SDP-a, Ruža Tomašić ispred Suverenista, Mislav Kolakušić ispred svoje nezavisne liste, Ivan Vilibor Sinčić ispred Živog zida te Walter Flego ispred Amsterdamske koalicije. Među imenima budućih zastupnika u Europskom parlamentu nije se našla Marijana Petir. Prije svega zahvaljujem biračima koji su podržali moju nezavisnu listu. Po broju glasova vidljivo je da ja imam svoje birače jer sam sada sa nezavisnom listom samostalno osvojila gotovo jednak broj glasova kao što sam osvojila kad sam bila članica HSS-a, imala stranku iza sebe i bila zajedno sa drugih 10 stranaka u koaliciji. Mislim da je to jedan ozbiljan pokazatelj i jedan veliki politički kapital i u stvari potvrda da ono što sam radila u Europskom parlamentu je dobro i da su ljudi to prepoznali. Poznato je kako se Petir u dosadašnjem sazivu Europskog parlamenta poprilično zalagala za hrvatske poljoprivrednike te bolji položaj ruralnih područja. Petir je i ovom prigodom istaknula da joj ni sada, nakon provedenih izbora, nije žao što je odbila ići na izbore s HDZ-om. Nije mi žao zato što se ja ne prodajem, već sam rekla da domovina, vjera i obraz nisu na prodaju. Mislim da je problem u hrvatskom društvu i u hrvatskoj politici sve prisutna politička korupcija i klijentelizam. Ja smatram da se treba raditi drugačije i to sam pokazala vlastitim primjerom. Nikakva politička iskaznica, niti bilo što drugo ne može unaprijediti ono što sam radila. Petir je dodala kako vjeruje da će i u Hrvatskoj jednom doći vrijeme kada će se cijeniti poštenje i rad, jer se jedino tako može mijenjati naše društvo. Osvrnula se i na samu kampanju. Mi smo s naše strane u stvari vodili pozitivnu kampanju, pokušavali komunicirati one teme za koje smatramo da na Europskoj uniji, na razini Europske unije jesu bitne za hrvatske građane. Bili smo napadani od različitih političkih opcija, posebno od centra prema desno. Očigledno smo svima bili trn u oku. Za treće izbore za Europski parlament birači su pokazali veći interes nego li na izborima za Europski parlament prije 5 godina. Izlaznost je tako ovaj put iznosila 29,86%, to jest pravo glasa iskoristilo je 1.109.910 glasača. To znači kako i građani Hrvatske polako prepoznaju važnost izbora za Europski parlament. Da je na izborima bilo iznenađenja, bilo ih je. Bilo je i gubitnika, a hoće li rezultati ovih izbora imati još neke posljedice unutar pojedinih stranaka, pokazat će vrijeme. U Splitsko-dalmatinskoj županiji prema podacima Državnog izbornog povjerenstva izlaznost na izbore je bila 28,15%, a građani su najveći broj glasova dali HDZ-u 26,86%, SDP-u 17,67%, potom Hrastu i Mostu te Bruni Esih i Kolakušiću 9 ili manje od 9%. A kakva je situacija bila na splitskim biralištima tijekom dana? Od 13 do 15%. Izlaznost raste prema podnevu i sad je trenutno zastoj, vidit ćemo kako će biti popodne, a prema svemu možemo očekivati jednu solidnu izlaznost na ovom biračkom mjestu. Za grad Split statistike pokazuju kako su građani najviše glasova dali SDP-u, njih 22,35%, a preferencijalnih glasova najviše usvojila Biljana Borzan, čak 30,4%. Građani su potom HDZ-u dali 18,83% glasova, najviše je imao Domagoj Marojević, 23,37%. Treće mjesto po broju glasova pripalo je Kolakušiću sa 9,78%, a Hrastu, Mostu, Bruni Esih i Pametno manje od 8%. A evo kakva su očekivanja građana od ovih izbora. Od ovih izbora očekujem eventualnu dobit za našu Hrvatsku. Do sada koliko toliko su se trudili, možda neki više, neki manje, ali mi obični građani to do sada baš nismo osjetili. Tako da sad očekujem da mlade snage povedu i da dođe nekog pozitivnog zaokreta. Jeste li bili posljednji put na europskim izborima ili vam je ovo prvi put da izbori? Svaki put se redovito odazivam svim izborima. Mislim da je to naša građanska dužnost i da to ne treba zanemariti. Očekujemo da će biti bolje, evo, da će se ostvariti nekakav napredak, da će
svima nama skupa bi bolje da nam dica ne odlaze vani, nažalost, i moji su otišli vani. Šta očekuje? Eto, nadajmo se boljemu. Pa ne bi onda, mislim da će biti bolje nešto. Ja ne znam. Normalno, ništa. A šta bi očekio? Izbori. Mislim da će se nešto promijeniti? Ne, šta će se mijenjati? Većina očekuje nekakvu promjenu. Od izabranih 12 predstavnika očekivanja od europarlamentaraca su da odrade svoj dio posla i slušaju glas naroda. A ono što sve sudionike izbora pak očekuje je jedna velika analiza, jer dio stranaka slavi dok se dio preispituje. Grad Zagreb, otvoren grad, grad multinacionalnosti, a tome u prilog ide i izgradnja Korejskog kulturno-sportskog centra. Da će se centar graditi, dogovoreno je na sastanku u gradskoj upravi, a trebao bi se izgraditi u gradskom naselju Špansko. Određena lokacija radno na području našeg kvarta Špansko, zato što imamo najbolje mogućnosti nadovezati se na sportsko-rekreacijske sadržaje koje u Španskom već imamo. Mi ćemo sada nastaviti sa ispitivanjem imovinsko-pravnih pitanja, ne bili stvorili sve preduvjete da se ovaj projekt što skorije realizira. O ukupnom trošku, budući da sada nismo odredili prostorne gabarite samih građevina, sada je malo teško govoriti. Projektna dokumentacija trebala bi biti dovršena do konca ove godine, navodi Jerković. Centar će se koristiti i za sport i za kulturu, a pročelnica je istaknula kako će jedan od sportova koji će biti zastupljeni u centru svakako biti taekwondo. Došli smo iz Koreje u Zagreb kako bismo ojačali kulturološku vezu između te dvije zemlje i kako bismo organizirali što više događaja iz kulture. A da bi to uspjeli, potrebno je izgraditi kulturno-sportski centar, čija je izgradnja dogovorena sa zagrebačkim gradonačelnikom, istaknuo je Shin Kinam. Oko 350 djece, od kojih 50-ak mlađih od 5 godina, te 20-ak djece dojenačke dobi, u Splitskom kliničkom bolničkom centru danas će se operirati pomoću novog endoskopskog uređaja bez reza. Uređaj je nabavljen novcem prikupljenim humanitarnom akcijom Splitsko-makarske nadbiskupije, obitelji za najmanje. 620 tisuća je donirala nadbiskupija, a ukupna vrijednost svega je bila 1 000 000 kuna. I onda smo mi zapravo raznim drugim donacijama skupili ovaj ostatak iznosa do 1 000 000 kuna. Dakle, uređaj je fizički u bolnici, ima već mjesec dana, na njemu već radimo operacijske zahvate, uređaj je vrhunske kvalitete, bit će sada prezentiran i jako smo zadovoljni zbog toga što je zdravstvena njega djece značajno unapređena nakon što je nabavljena ova vrhunska tehnologija. Radimo iste operacijske zahvate koje smo radili prije, ali sa puno većom sigurnošću, puno većom preciznošću i možemo raditi značajno veći broj zahvata s obzirom da smo uz uređaj nabavili dosta potrošne opreme koja ide uz njega, tako da prije što bi mogli obaviti možda jedan ili dva zahvata u danu, sad možemo 5 ili 6. A evo i o kakvim je zahvatima riječ. Radi se o svim endoskopskim zahvatima, dakle to su zahvati kod kojih se ne otvaraju tjelesne šupljine, nego se ulazi kamerom i instrumentima, tako da su to laparoskopski zahvati u trbuhu, torakoskopski u prsnom košu, pa čak i artroskopski, dakle koljeno ili gležanj. Većina novca za kupnju suvremene opreme prikupljena je humanitarnom akcijom Splitsko-makarske nadbiskupije, obitelji za najmanje. Evo, mi smo radosni da smo samom inicijativom susretom hrvatskih katoličkih obitelji mogli učiniti nešto dobro. A ko može učiniti bolje nešto od obitelji? Obitelj je naše opće dobro. I ona je učinila ovdje evo, velike stvari. Ujedinili smo se sa ovom inicijativom koja nosila naziv Obitelj za najmanje. I zahvaljujem tolikima koji su evo, sudjelovali u plemenitoj akciji. Posebno bih htio zahvaliti našim umjetnicima, pjevačima koji su se rado odazvali, a onda tolikima širom domovine koji su pozdravili evo, i radovali se ovoj inicijativi. Meni je drago da možemo učiniti nešto za naše najmanje, za tu našu budućnost, da budu, da odrastu i da budu veliki i da budu zdravi. Novi uređaj itekako je unaprijedio rad klinike za dječje bolesti Splitskog KBC-a.
U povodu obilježavanja Međunarodnog dana svjesnosti o bolestima štitnjače, u prostoru Hrvatske udruge za bolesti štitnjače, javnosti je bliže objašnjena njena uloga. A liječnici su istaknuli da Zagreb u izvrsnosti liječenja ove bolesti stoji uz bok europskim i svjetskim gradovima. Na Cvjetnom trgu su se građani mogli dodatno informirati o bolestima štitnjače. Hrvatska udruga za bolesti štitnjača osnovana je 2007. godine od Hrvatskog društva za štitnjaču i podiže svijest o bolesti štitnjače. Jako je bitno itekako pacijentima pomoći u spoznaji ili saznanju da boluju od te bolesti, jer i sama kada sam obolila nisam znala što je štitnjača, koji su problemi, što me čeka. Međunarodni dan svjesnosti o bolestima štitnjače podržali su i zagrebački gradonačelnik i predsjednik gradske skupštine. Zato pozdravljam ovaj mjesec Vrdira, pozdravljam sve oni koji sve ljude i ove dobre duhove udruge. Bolesti štitnjače nije pošteđena ni jedna životna dob, od najranijeg djetinjstva do duboke starosti. Ono što je dobro, danas to nije doista javno zdravstveni problem obzirom na dobru razvijenost i dijagnostike i terapijskih postupaka, ali i javno zdravstvenih akcija koje su podigle svijest o potrebi čuvanja zdravlja. Počasni predsjednik udruge akademik Zvonko Kusić napomenuo je da je Hrvatska primala veliki problem s bolestima štitnjače i da sada ova bolest više nije javnozdravstveni problem, ali da se prema njoj treba ozbiljno pristupati, educirati građane o rizičnim čimbenicima i mjerama prevencije. Nije javnozdravstveni problem jer je drugim zakonom o jodiranju soli 1996. u Hrvatskoj postignuto adekvatan doprinos joda u prehrani, dakle povišena je ta granica joda u soli i na taj način Hrvatska se uvrstila među zemlje koje su najbolje riješile deficit joda, dakle koji je uzrok gušavosti. Dakle, više u Hrvatskoj nema endemske gušavosti i tu možemo biti zadovoljni, ponosni jer je tu Hrvatska ponajbolje riješila taj problem i to na svjetskoj razini. Ono što preporučuju svima je da paze na svoje zdravlje i da se posavjetuju s liječnikom na vrijeme. Bilježimo turistički i gospodarski rast, a prednjačimo i po uspješnom povlačenju sredstava iz europskih fondova, poručuju iz grada Čazme. Ta konstatacija i drži vodu. Europski projekti koji se provode u tom gradu dosežu vrijednost od 40 milijuna kuna. Nije to sve da je završilo, da kažemo evo ga, sve smo napravili. Nešto jesmo, ali veći dio upravo ove godine će se graditi, raditi, tako i trošiti ovaj novac. Zaključno sa završetkom projekta Čazma Natura, koji nam je najveći projekt, to bi trebalo biti sljedeće godine, gdje bi svi ti objekti i subjekti koje su po točkama raspoređeni u našem gradu i našim naseljima, bi trebalo biti završeno. Uz Čazma Naturu provodi se i niz drugih projekata, poput Interrega, Zaželi, Uključi se i rekonstrukcije i dogradnje dječjeg vrtića Pčelica. Dječji vrtić se gradi, dograđujemo nove prostore i moram sa zadovoljstvom reći da imamo rekordan broj upisane djece za sljedeću pedagošku godinu. Biće tu još malo gužve jer radovi traju oko izgradnje, tako da bi trebalo do kraja godine kada izgradnja treba biti završena. Trebat ćemo se malo prilagoditi tim uvjetima, no znam da će tu biti povika i apela da ta organizacija bude bolja, ali strpimo se i dobit ćemo nove kvalitetne prostore, novu opremu. Vrijednost europskih projekata tako je dosegnula gotovo jednogodišnji čazmanski proračun. Dobro je da je država isto osjetila bilo lokalne uprave da treba spuštati novac dolje na lokalnu razinu. Od prošle godine kad je napravljena ta reforma u financiranju je bitno lakše funkcionirati nego što je to bilo prije. Ja vjerujem da će se taj trend nastaviti, da država neće štedjeti na lokalnoj upravi kad treba nešto rezati, onda veli uzmi lokalnoj upravi. A upravo je život ovdje dolje. Svakako treba spomenuti jedan od najvećih ekoloških projekata koje provodi grad Čazma u suradnji s općinom Štefanje. Riječ je o 310 tisuća kuna vrijednom projektu Čuvajmo okoliš zajedno, kojem je cilj informirati i educirati cjelokupno stanovništvo o održivom gospodarenju otpadom, s posebnim naglaskom na sprječavanje nastanka otpada, pravilno odvajanje otpada u kućanstvima, kućno kompostiranje i ponovnu uporabu predmeta.
Deveta po redu Zagrebačka biciklijada okupila je veliki broj sudionika gdje su s Trga bana Josipa Jelačića s početkom u 11 sati krenuli za Prepuštovec. Za sve sudionike organiziran je bio bogati zabavni program. Zagrebačka biciklijada nije niti zamišljena niti organizirana kao utrka. To je vožnja biciklista, rekreativaca, relaksacijskom vožnjom, lagonom za sve uzraste, za najstarije, za najmlađe koji mogu pedalirati i ona se vozi 20 km od ovoga trga, glavnog zagrebačkog trga Jelačić placa do mjesta Prepuštovec. Vozi se uglavnom cijelim putem, asfaltiranom podlogom, bez nekih velikih ili malih uzbrdica, nizbrdica, dakle možemo stići gore za sat, sat i 15 minuta. U Prepuštovcu je pak za sve bicikliste nakon smještaja, razmještaja i male okrepe organizirano nekoliko nagradnih igara u kojima će moći osvojiti, priredili smo 10 bicikala. Nestrpljivi sudionici otkrili su nam zašto sudjeluju i koja su njihova očekivanja. To mi je drugi puta da sam se prijavio i prvi puta ove godine da vozim bicikl. Koja su vam očekivanja? Pa ništa, specijalno, odvozim se i... Ni specijalno. Bicikl, vožnja i rekreacija najveće. Zato kad volim bicikl i stalno sam na biciklu. Koja su vam očekivanja od ove vožnje? Nagradne igre, tombole, izvlačenje startnih brojeva, i muzika i fešta, zabava. Zagrebačku biciklijadu došao je podržati i prvi čovjek grada Zagreba. Zahvaljujući kulturno-medičkom društvu iz Prepuštovca i predsjedniku Josipu Liparu, mi ovo tradicionalno organiziramo i promičemo ne samo bicikliranje, nego i zdrav stil života. Lijepo je vrijeme, sunce, malo kreveno lice i kapa i držat ćemo. Cilj ove već tradicionalne manifestacije je da se svi sudionici rekreiraju na zabavan način. Ovogodišnja Sojela, sisačka utrka solarnih automobila, bit će već sedma. U utrci koju su pokrenuli entuzijasti iz tehničke škole, profesor Stevče Arsovski i ravnatelj Davor Malović, ove godine će sudjelovati 21 škola sa 26 bolida. Prepoznata je i u Europskoj uniji, a godinama je podupire i Sisačko-moslavačka županija. U ovoj školi su izvrsni rezultati, ne samo u ovom dijelu, nego i po pitanju nekih drugih tehnologija. Pa ću ja spomenuti i, dakle, osim solarne tehnologije, gdje želimo školovati naše učenike za budućnost, želimo je školovati za naše gospodarstvo. Prva i jedina je to škola u Hrvatskoj u kojoj će se od jeseni školovati tehničari za razvoj videoigara. Zanimanje za taj smjer veliko je. Ne samo iz Siska, nego iz cijele Hrvatske. Pa spomenut ću jednu anegdotu. Jedna majka je zvala školu, njezin sin ide u treći razred već srednje škole da bi se upisao prvi razred ovog zanimanja tehnična za izradu videoigara. Škola je poznata i po uspješnoj provedbi projekta Erasmus Plus. Posljednji pod nazivom Učenjem kroz rad do kompetencija na tržištu rada vrijedan 101 tisuću eura upravo je završen. Na trotjednoj stručnoj praksi u talijanskoj Bolonji bilo je 26 učenika, a u portugalskoj Bragi njih 12. Svako je imao nešto svoje za rad, ovisi od učenika do učenika. Koje područje, neki su na primjer išli na web programiranje, neki su, ja sam išla na hardware, neki su išli strojari, bi išli na CNC i tako nešto i bilo bi podijeljeno. I puno toga je bilo zapravo u interesu učenika, znači učenici bi većinom išli u ono područje koje njih zanima. Kad smo bili u Italiji, onda su talijanske neke firme tražile našeg talijanskog partnera da im napiše nešto o školi jer su učenici pokazali izvrsne rezultate u radu tamo. I zanimalo ih otkud dolaze tako kvalitetni učenici. Školi je već za iduću godinu odobren projekt novim znanjima i vještinama do lakšeg pristupa tržištu rada. Vrijedan je 113 tisuća eura, a provodit će se uz Bolonju i u španjolskoj Sevilji. Na trotjednu praksu ići će 38 učenika. Niz kulturnih događanja u Bjelovaru nastavit će se drugim Amadeus Festom. Festival komorne glazbe, posvećen Mozartu, održavat će se od 31. svibnja do 2. lipnja u prostoru Gradskog muzeja i na Trgu Eugena Kvaternika.
A jedan od glavnih događaja tog festivala bit će, kako poručuju organizatori, koncert najuglednijeg hrvatskog komornog ansambla Zagrebačkih solista. Zagrebački solisti ove godine slave 65 godina postojanja. Pred 65 godina, kad su oni bili osnovani, njihov prvi koncert je bio u Bjelovaru. Evo, na taj način mi smo ovoga i njima ponudili da i oni proslave svoju veliku obljetnicu i na naš prijedlog da nastupe ponovo u Bjelovaru. Oni su to oduševljeno spremno prihvatili odmah. Biće tu i programa za najmlađe, poput Mozarta za vrtičarce i piknika uz Mozarta. Događaj će se odvijati na zelenoj površini u parku, dakle ne na paviljonu, tako da budemo u njihovom centru, između njih da budemo jednostavno, da se oni integriraju s nama i da to bude jedna razmjena emocija, dijeljenje prostora zajedničkog s glazbenicima. I mislim da evo da će to stvoriti neku novu publiku i baciti neko novo svjetlo na takozvanu ozbiljnu ili klasičnu glazbu. Kao i prošle godine, tako i ove, organizaciju festivala financijski pomaže grad Bjelovar. Ja bih volio da sa godinama ovo zaživi još i više i da možda jedne godine, to mi je onako rekao bih jedna onako želja velika, da jedne godine napravimo jedan koncert na otvorenom gdje će biti 300-400 bjelovarčana, što za sad možemo samo sanjati. Ovaj festival ima svoju budućnost da se svake godine razvije, da bude sve bolje i bolje. I ono što je najbitnije, da dobijemo možda i onu publiku koja nije vezana uz klasičnu glazbu, nije općenito vezana svojom profesijom uz glazbu, ali su željni upravo ovakvih kulturnih događaja. Recimo i to da se ulaznice po cijeni od 30 kuna plaćaju samo za koncerte koji će se održavati u prostoru Gradskog muzeja, dok su svi ostali događaji za posjetitelje potpuno besplatni. Splićani su zabavnim i gastroprogramom obilježili još jedne dane Marjana, iako je proslava održana u Parku Zvončac za razliku od prijašnjih godina. No isto tako 2019. za Marjan je čini se presudna. Čisto zbog sigurnosti smo odlučili preseliti to ove godine iznimno na Zvončac, koji je, napominjem, opet integralni dio ovog zaštićenog područja. Što se tiče ostale stvari, na Marjanu smo, iako je ta vanredna situacija, javna ustanova ne čeka nego ide put naprijed, je otežana situacija, je usporeni su neki naši planovi, međutim, evo, kroz redovan rad, kroz održavanja, guramo taj projekt Marjan Brdo prošlosti, oaza budućnosti. Marjan budućnosti predviđa doista svjetlu budućnost pluća Splita, a sva pažnja je usmjerena na najvažniji dio procesa, pošumljavanje. Mislim da bi ovakvim tempom kako se izvode radovi, to trebalo biti gotovo po mojoj nekoj procjeni do kraja ili sredinom 9. mjeseca. Dakle, proslijedili smo našu ponudu koordinacijskom tijelu koje će dalje odlučiti i povjerenstvo za Marjan, naravno, koje će odlučiti šta i kako dalje sa tim. Pa znači, stoje ove vrste koje bi trebale tu biti i jasen, i borovi, i koštele i tako dalje. Dakle, stručnjaci svakako će odlučiti kad dođe vrijeme šta i kako sa tim. Bilo kako bilo, građani su se odazvali proslavi do duše u nešto manjem broju. Kako je na ovu nastalu situaciju? A ništa, tragedija, trebalo je rješavati prije i to je to. Pa i valjda bilo sve jednostavnije, a ovako je sad, kako je? Nadam se samo da rješavaju, a ne da samo pričaju, pa valjda će riješiti. Bolja mi je ova današnja lokacija, više mi odgovara zbog prijevoza i evo, to je to. Marjan je daleko, sad kako je još situacija na Marjanu, žalosno. No manjeg broja zasigurno nije bilo kada se spomene Spiza. Naime, motoklubovi Dalmacije pripremili su nešto manje od 1000 porcija rižota od liganja. Zanimljivost je kako se isti priprema u velikom kotlu poljske kuhinje iz 1987. godine, koja se danas pak koristi kao idealno rješenje za pripremu hrane na velikim proslavama. Pripremamo rižot s lignjama, a u fazi je još jedno povure. Domaća hrana, zabavni dječji programi i odličan bend građane su privukli u prirodu i tako zaokružili proslavu Dana Marjana. Do godine nadamo se u isto vrijeme, ali na starom mjestu, Marjanu.